Posebno mi zadovoljstvo biti danas u Rovinju, obilježi 40 godina povijesti ACI-a, puno truda, puno kvalitetnih djelatnika koji su doprinijeli da danas ACI bude tu kako nekad, tako i danas. Evo, i zadovoljstvo biti tu, podijeliti sa svima vama činjenicu da ACI slavi svoj 40. rođendan. Ovu godinu ACI obilježava svoju 40. godišnjicu. ACI je lider nautičkog turizma na cijelom Mediteranu. Fokus nam je u ovoj godini, nakon izgrađene već 22 marine, izgradnja i ACI Marine Rijeka u prostoru Porto Baroša, koja će biti najluksuznija, najmodernija i tehnološki najnaprednija marina na Mediteranu. ACI je prošao kroz više etapa u razvoju i danas je lider nautičkog turizma i u Hrvatskoj i na Mediteranu. Pred novom upravom veliki su izazovi od implementacije vidljivih tehnologija, produljenja koncesija, diversifikacije poslovanja i vjerujem da ćemo svim izazovima uspješno odgovoriti i da ćemo ACI još i dalje podignuti i još pojačati našu poziciju u Hrvatskoj i na Mediteranu. Iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim svim bivšim i svim sadašnjim djelatnicima ACI-a, jer bez njihovog rada i zalaganja i odricanja ne bi danas slavili ni ovu svečanu 40. godišnjicu.